Preko ove dobre priče stigli smo i do potrage. Adriane, danas je tema osječko pravosuđe. Tako je i to korupcija u njemu. Povjerenje u osječko pravosuđe i onako je teško narušeno, a slučaj kojim se bavi današnja potraga neće pomoći da mu se ugled popravi. Donedavno su ih zvali sud s posebnim potrebama. To nam priznaje šefica Osječkog trgovačkog suda, koju je sad njezin podređen i također sudac na tom istom sudu prijavio za pogodovanje i korupciju, jer slučajeve dodjeljuje mimo procedura. Ni ona njemu nije ostala dužna. Kaže kako je riječ o sucu koji ne zna i ne želi raditi dodijeljene predmete. Dok inspekcija pregledava dokumentaciju, suci su međusobne optužbe podijelili sa Silvanom Menđušić. Njegov je potez presedan u pravosudnim krugovima. Ja sam sad recimo vjerojatno prvi može zviždati sudac u Republici Hrvatskoj. Ako sudovi, ako građanin, poduzetnik, znači bilo tko, znači nije jednak pred sudom, budemo realni, onda nije jednak nigdje. U gradu o čijim se sucima i njihovim nekretninama i pokretninama, stanovima i automobilima govori posljednjih tjedana, sudac Trgovačkog suda krenuo je, kaže, obračun s nepravilnostima i nezakonitim postupanjima. Prijavio je svoju šeficu. Bez obzira što sam prijavio šeficu, znači Trgovačkog suda, poslije se pitanje, znači ako ja kao sudac neću prijaviti nepravilnosti, ko se očito događaju, i to godinama, tko će onda to učiniti? Da li će to učiniti možda, ne znam, namještenik, šofer, čistačica? Na 3 adrese Ministarstvu pravosuđa i uprave, Saborskom odboru za borbu protiv korupcije i pučkom pravobranitelju poslao prijavu i dokumentaciju. Ali nisam htio anonimno, zato što u biti smatram da je ovako poštenije. Nisam smatrao da će biti potrebno da izađemo u javnost. Čeka odgovor na pitanje o spornim ručnim dodjelama predmeta. U prijavi opisuje kako je predsjednica Osječkog trgovačkog suda ručno sama sebi dodjeljivala predmete. Izbjegla se tako automatska nasumična dodjela. Predmet dođe u sud, dodijeli se poslovni broj i automat, znači stroj, on izbaci, znači koji će sudac raditi taj predmet. Znači, jedan od svih onih koji mogu dobiti taj predmet. To je interni algoritam u sustavu e-spis, objašnjava sudac Zagrebačkog županijskog suda. Važno je prvenstveno kao jedan vrlo jak antikorupcijski instrument kojim se želi prvenstveno spriječiti bilo kakva manipulacija sa pojedinim predmetima u smislu da se određeni predmeti dodjeljuju konkretnom određenom sucu. Pravilnik je na snazi od 2015. Moguće su iznimke od pravila, a provedbu automatske dodjele kontrolira predsjednik suda. Predsjednik suda je taj koji je na neki način, možemo reći, tu vrhovni, koji nadzire sustav funkcioniranja pojedinih predmeta, odnosno dodjele pojedinih predmeta. Obzirom da sve ove iznimke o kojima sam pričao moraju imati temelj u odobrenju, znači određenoj obavijesti ili naredbi predsjednika suda. Predsjednica Osječkog suda pred kamerama objašnjava svoju verziju slučaja. I on je sad oko toga napravio cijelu seansu. Šta da vam kažem, došlo sve pilo naopako. Mirjana Baran, predsjednica Osječkog trgovačkog suda, kaže da joj kolega prigovara što je sebi dodjeljivala i lakše predmete i one starije, teže i po novčanom iznosu deblje. Prvo tvrdi da ja sama sebi biram najlakše i najjednostavnije predmete, da se biram stranke, a onda istovremeno tvrdi da se uzimam stare predmete i teške predmete, odnosno predmete u kojima su velika VPS. Ako je predmet star i ima veliku VPS milionsku vrijednost, ne može biti jednostavno i lagan, znate. Tako da su te dvije stvari u kontradikciji, ali ne biram i to nema govor. Raspodijelila je veliki broj nagomilanih predmeta koji su se morali riješiti. U svemu vidi osobni obračun. Cijelu prošlu godinu, kroz e-spis se vidi, on je istraživao moje predmete. Sve, vidi se po datum, ja ću vam dati, vidjet ćete u tim predmetima. On je tražio, on ništa nije radio po svojim stvarima, on je prijavitelj i onda njega ne smijem ni negativno ocijeniti, ne smijem protiv njega poduzeti ništa, kao zakon to brani, on može protiv mene pisati šta god hoće, može pozvati šta god hoće, a on je zaštićen, ja protiv njega ne mogu podnijeti ništa. Negativnu ocjenu sudac je ipak dobio. Mene je ocijenila predsjednica suda negativnom ocjenom, iako u biti znači, osoba koja je u sukobu interesa. Znači, budemo realni. Kako mene može ocijeniti predsjednik suda koja je u sukobu interesa pri ocjenjivanju? Znači, zato što sam ja protiv nje podnio ranije prijavu nepravilnosti.
Njegova nadređena kaže da je jedinicu zaslužio ne zato što je zviždač, nego zato što nije riješio predmete koje je dobio. No, nije nikakav borac protiv korupcije, njegovi motivi su čisto osobni. Sudac ne želi raditi sudačke predmete, odnosno ne želi raditi parnične predmete, niti zna raditi, ja to odgovorno tvrdim. On ne želi raditi te predmete koje sam mu stavila u rad. Kada je pisao prijavu, bio je spreman platiti cijenu. I cijenu koju trebam platiti, u biti ne bi trebao platiti nikakvu cijenu. Prijavljen je sudačkom vijeću Visokog trgovačkog suda gdje je podnesena pritužba zbog postupanja koje nije u skladu s kodeksom sudačke etike. Ti znaš da to nije istina. I on smatra da on može što god hoće, zato što je on kao prijavitelj, a ja to sve, svi mi ostali to moramo trpiti. Baran tvrdi da iznosi neistine i predlaže sudačkom vijeću da provede postupak i ocjenom dokaza utvrdi kako je povrijedio pravila kodeksa sudačke etike. A nisam mislila da će biti tako teško. Mirjana Baran, predsjednica suda, je poslala prije 4 godine. Mi smo bili sud sa posebnim potrebama. I takva je bila i kadrovska struktura, takve su bile i naše odluke, tako je bilo sve skupa. I onda su jednostavno odlučili da mene imenuju za predsjednicu suda. Čak su mi predložili da se javim, što ja čak nisam ni imala namjer da se javim, jer su na višem sudu zaključili da sam ja jedina sposobna u ovome sudu zavesti red. Koliko sam imala informaciju, koliko sam čula, čak i grupa gospodarstvenika s ovoga područja zahtijevala da se mene imenuje za predsjednicu suda, da se zavede u ovome sudu reda. Gospodarstvenici mene poznaju, jer sam 16 godina radila u Slavonskoj banci kao šef odjela i pravne službe i jedino mi je posao bio rad sa gospodarstvenicama. Gospođo Baran, ali to znate da je dosta neobično da vas grupa poduzetnika koji tako su sam čula, potencijalno stranke... To upravo sam tako sam dobila informaciju da su čak tražili dajte da dovedete, ali ovo više nije bilo normalno u ovome sudu što se radilo. Prije 4 godine ovaj sud bio jedan od najzapuštenijih. Ovo su fotografije snimljene tada. S pročelja je otpadala žbuka, drvenarija postavljena prije 80 godina bila je trula, arhiva spisa je bila u kutijama jer ministarstvo nije dalo novac ni za police. Povijest same zgrade upućuje na, reklo bi se, lošu karmu. Dvokatnicu je tijekom Drugog svjetskog rata koristio SS. Trg se zvao Hitlerplatz, a nakon rata tu je stolovala ondašnja milicija i UDBA. Ja sam ponosna na svoj mandat i ponosna na svoj rad u ovome sudu. Znak na vratima upozorava na tišinu, no iza zatvorenih vrata vrije. Mi smo prošlu godinu završili sa 2 stara predmeta. Jedan je bio suca Vukovića. Vuković je pak u prijavi u kojoj pokušava dokazati na miješanje predmeta izdvojio nekoliko jakih slučajeva. Znači radi se o poduzetnicima, znači iznimno velike ekonomske moći, vrlo utjecajnima. Znači radi se o predsjedniku jednog suda koji za njega isto vjerojatno stoji pravosudni sustav. A u biti vidite da se radi o poticajima, koji su u biti plaćaju svi hrvatski državljani, iz proračuna, je u biti zapravo i određena vrsta i politike, upletena u to. Tako da taknuo sam u snijeg gnijezda, svjestan sam toga. U tom je slučaju tužena stranka bila Republika Hrvatska, odnosno Ministarstvo poljoprivrede i Agencija za plaćanje u poljoprivredi. Tužio ih je Marko Pipunić, moćni vlasnik Osječkog žita i njegova tvrtka Kopadio. Riječ je o poticajima koje je trebao dobiti. Spor je težak 38 milijuna kuna i o tom se slučaju pisalo. Mediji su već o tome prije pisali, ali u biti nisu znali jedan detalj, a to da taj predmet predsjednica suda mimo automatske nasumične dodjele, dodijelila nezakonito sama sebi. Mirjana Baran opisuje kako je sudila najprije u prvoj tužbi Marka Pipunića protiv agencije. Ja sam u mojem predmetu donijela presudu. Saslušala sam stranke, sve redom. U jednom trenutku me je čak i pozvao kad sam sve naslušala se. Ja sam prihvatila tužbeni zahtjev. U ljeto 2018. Trgovački sud donosi presudu u korist tvrtke Osječkog kralja žita, čim poduzeću Salami Aurea Republika Hrvatska treba isplatiti impresivnih 38,5 milijuna kuna za nadoknadu štete, plus zatezne kamate i trošak parnice daljnjih 1.200.000 kuna. Znate što se dogodilo? Gospodinu Tomiću, Zorku, zamjenik županijskog državnog odvjetnika, što ja smijem za udar infarkt, kad je rekao, vi se dečki tu zevzećite, a država će platiti štetu. Država, odnosno porezni obveznici, će doista platiti štetu. Pipunić je tada slavio pobjedu zbog poništenih odluka o dodjeli sredstava iz EU fondova na temelju prvog javno provedenog natječaja.
Natječaj je raspisao ministar Jakovina. U mandatu Mostovog Davora Romića se ta dodjela problematizirala zbog umjetno stvorenih uvjeta, budući da su Pipunić i ostala dvojica poduzetnika osnovali tvrtke kćeri, koje su svaka za sebe tražile poticaje. U mandatu Tomislava Tolušića poništavaju se odluke o dodjeli potpora i tu kreću tužbe. Ja kažem ne kostur iz ormara, nego čudovište iz ormara koje ispada. Natječaj ne možemo poništavati jer prijete nam onda sudske tužbe koje ćemo definitivno izgubiti. Gotovo 500 milijuna kuna bile su teške tužbe. Vlada nakon toga na zatvorenoj sjednici donosi odluku da će se s poduzetnicima nagoditi. To će dorezni platiti štetu. Mjesto da su te novce dobili iz Evropske unije, oni su te novce vratili natrag jer kvota nije bila iskorištena zbog 15 takvih predmeta koji su ostali iz nekog inata da im se ne isplati, a sad će porezni obveznici to platiti. Sudski registar pokazuje da je primjerice Pipunić samo par dana nakon više milijunske nagodbe s državom prenio 50% osnivačkog udjela svoje dvije tvrtke na poduzeće registrirano u Mađarskoj. Sutkinja Baranj je presudila u sporu jedne tvrtke Kralja žita, a za drugu tvrtku zbog koje je proziva sudac Vuković nije niti morala ulaziti u sudnicu jer je vlada pristala na nagodbu, kaže. I ne može meni kolega Vuković, odnosno sudac Vuković, reći kako ja nanosim štetu ovoj državi donošenjem takovih odluka. Vuković tvrdi, nepristrano spada na prvoj stepenici. Znači, ako već stranke nisu jednake kod automatske dodjele predmeta, u samom začetku postupka, znači, pitanje je šta će se onda uopće dalje događati, znači, sa provedbom propisa, ako u samom startu se vrše povrede zakona. On je poslao 300 stranica dokumenata, predsjednica svojim nadređenima napisala svoje objašnjenje, Ministarstvo pravosuđa i uprave krenulo je u nadzor. Kažu nam da još uvijek analiziraju dokumentaciju. Ako šefica suda doista manipulira dodjelom predmeta, nije dobro. Ako su sučeve kompetencije doista upitne, ni to nije dobro. Loše je što u ovom sukobu, čini se, nitko ne može pobijediti.